Zašto su gotovo svi avioni na svijetu bijeli? Je li to samo estetsko pitanje ili postoji mnogo dublji razlog koji gotovo nitko ne poznaje? Odgovor nije očit. Ono što na prvi pogled izgleda kao manji detalj, skriva odluke koje idu mnogo dalje od vizualnog. Ako promatramo bilo koju zračnu luku iz daljine, prizor je gotovo ujednačen. Deseci aviona poredanih, svaki sa svojim posebnim dizajnom, ali svi dijele nešto zajedničko. Bijeli trup koji blista pod suncem. Nije važno radi li se o zrakoplovima kratkog dometa, interkontinentalnim divovima, teretnim zrakoplovima ili privatnim laznjacima, svi dijele tu istu prevladavajuću bijelu boju. Ipak, vrlo malo ljudi zna zašto. Neki vjeruju da se tako prljavština manje primjećuje, drugi misle da je riječ o tradiciji koja se ustalila s vremenom, a za mnoge je to jednostavno estetsko pitanje. Ali nijedno od tih objašnjenja nije dovoljno da bi se razumjela prava dubina ove odluke. Na avionu bijela boja nema dekorativnu funkciju, već djeluje kao alat, zaštita i kritični sloj unutar sustava koji održava zrakoplov sigurnim, učinkovitim i operativnim. I premda to danas viđamo posvuda, nije uvijek bilo tako. Zapravo je postala dominantna opcija jer je rješavala probleme koji nisu bili očiti na prvi pogled, ali su mogli utjecati od unutarnje temperature do strukturnog održavanja. Da bismo razumjeli zašto bijela dominira nebom, potrebno je pogledati što se doista događa kada avion provodi sate pod suncem i zašto boja može biti prva linija obrane od topline i zračenja. U tim uvjetima avion nije jednostavno parkiran bez više, već apsorbira ogromnu količinu sunčevog zračenja koje zagrijava njegov trup, unutrašnjost i mnoge sustave koji se nalaze ispod metalne ili kompozitne oplate zrakoplova. Vanjska temperatura može se brzo povisiti, a unutrašnjost se može pretvoriti u pravu toplinsku komoru ako se ne kontrolira na odgovarajući način. Zato, kako bismo odgovorili na pitanje zašto su avioni bijeli, najprije treba razumjeti kako sunce fizički utječe na zrakoplov, čak i kada potpuno miruje na zemlji. Satima sunčevo zračenje izravno pogađa površinu aviona i u zračnim lukama s toplom klimom izloženi trup može dosegnuti visoke temperature koje stavljaju pod stres materijale, brtvila, spojeve, elektroničku opremu i pomoćne sustave. U tom procesu struktura apsorbira tu energiju i, što je boja površine tamnija, to zadržava više topline, što ne utječe samo na udobnost putnika nakon ukrcaja, nego i na učinkovitost klimatizacijskih sustava te na temperaturu koju moraju podnijeti brojni unutarnji komponenti. U ovom trenutku boja trupa prestaje biti kozmetički detalj i postaje pravi alat za kontrolu topline. Bijela boja najbolje reflektira sunčevo zračenje. Ne uklanja toplinu u potpunosti, ali znatno smanjuje količinu energije koju trup apsorbira. U praksi, avion obojen u bijelo može ostati nekoliko stupnjeva hladniji od onoga tamnih boja, što smanjuje toplinski stres na njegovim materijalima i sustavima. U okruženju u kojem je svaki stupanj važan, ta je razlika ključna, budući da elektroničke komponente avionike, pomoćne baterije, kabeli i kompozitne površine manje trpe kada se trup ne pregrijava, što pomaže u održavanju stabilnosti zrakoplova prije pokretanja motora i smanjuje napor koji rašhladni sustavi na zemlji moraju ulagati. Ali dovoljno je promijeniti samo jednu varijablu da bi sva ta ravnoteža nestala. Kada bi avioni bili tamne boje, scenarij bi bio potpuno drukčiji, jer bi unutarnje temperature brzo naglo porasle, potrošnja energije potrebna za održavanje unutrašnjosti u sigurnim uvjetima bila bi znatno veća, a kompozitni materijali mogli bi se prije oštetiti zbog nakupljanja topline. Tu tamna boja počinje djelovati protivno, apsorbirajući više zračenja i povisujući temperaturu trupa, što prisiljava sustave klimatizacije da rade dulje i većom snagom. Kako se trup zagrijava, povećava se i toplinsko širenje, što utječe na spojeve, panele i obloge. U zrakoplovstvu održavanje aviona hladnim nije hir, to je učinkovitost. Što se zrakoplov manje pregrijava, to se manje goriva troši za stabilizaciju njegove unutarnje temperature, njegovi materijali trpe manji stres i potrebno je manje preventivnog održavanja. Bijela stoga nije samo boja, već izbor koji optimizira vijek trajanja trupa, smanjuje potrošnju energije i poboljšava ukupne performanse zrakoplova. No učinak bijele ne ograničava se samo na kontrolu topline.
jer prekrivajući trup također pretvara avion u površinu na kojoj se problemi mogu pojaviti prije nego što se pogoršaju. A to otvara novo pitanje. Ako bijela pomaže održavati temperaturu pod kontrolom, kako također može pomoći u otkrivanju oštećenja, curenja i kritičnih znakova u strukturi aviona? Kada se tehničar približi zrakoplovu na stajanci, ne promatra samo nepokretnu mašinu, već prelazi pogledom preko površine koja otkriva što se događa ispod nje, gdje svaki panel, svaki spoj i svaka zakovica mogu odati promjene, tragove ili anomalije koje bi u drugim uvjetima prošle nezapaženo. I upravo u tom tihom obilasku bijela igra ključnu ulogu, jer čini vidljivim ono što bi se inače sakrilo na prvi pogled. Tako se minimalno curenje ulja, koje bi na tamnom trupu moglo proći nezapaženo satima, na bijeloj površini pretvara u jasan signal. Isto se događa s hidrauličnim tekućinama, s gorivom ili čak s neuobičajenim obrascima kondenzacije koji otkrivaju toplinske probleme ili unutarnja propuštanja. U zrakoplovstvu, gdje mali znak može najaviti veći kvar, ta rana vidljivost postaje presudna operativna prednost. No curenja nisu jedino što bijela omogućuje prepoznati. Površina aviona stalno je izložena udarima malih objekata na stajanci, česticama tijekom leta, pa čak i pticama, udarcima koji mogu ostaviti suptilne tragove poput udubljenja, ogrebotina ili malih nepravilnih oznaka. Na svjetlom trupu te se razlike u teksturi mnogo lakše uočavaju, jer svjetlost stvara izraženije sjene na svakoj nepravilnosti i čini da nedostaci odmah dođu do izražaja. Taj isti kontrast olakšava i otkrivanje rane korozije, koja obično započinje kao blaga promjena nijanse ili kao sitna točka na kojoj se boja počinje ljuštiti, znakovi koje je mnogo lakše prepoznati kada pozadina vizualno ne konkurira problemu. Isto se događa i s površinskim pukotinama, jer iako te početne frakture mogu biti gotovo nevidljive, kontrast koji stvara tamna linija ili sjena na svjetlom panelu olakšava inspektoru da ih uoči čak i s udaljenosti od nekoliko metara. Kod modernih zrakoplova, gdje je dio trupa izrađen od materijala poput karbonskih vlakana, delaminacija i blage deformacije, mogu stvarati valove ili neuobičajene odsjaje koji se lakše primjećuju na svjetlim površinama. U takvim slučajevima ti vizualni signali mogu napraviti razliku između manjeg problema i veće intervencije koja sprječava incident. Sve to postaje očito u stvarnim situacijama održavanja. Zamislimo svakodnevnu scenu na stajanci. Avion je upravo sletio, a tehničar hoda oko trupa s baterijskom svjetiljkom u ruci, slijedeći rutinu koju je ponovio stotinama puta. Na prvi pogled sve izgleda normalno, ali mala tamna mrlja na donjem dijelu trupa privlači njegovu pozornost i navodi ga da zastane kako bi je pažljivije pregledao, pri čemu otkriva da potječe od ventila koji je počeo propuštati hidrauličnu tekućinu. Zahvaljujući kontrastu bijele boje, anomalija se ističe kao rano upozorenje, što omogućuje da se problem riješi prije nego što preraste u ozbiljan kvar. To se događa svakoga dana u zračnim lukama diljem svijeta, gdje boja pridonosi sigurnosti, jednako kao i bilo koji specijalizirani instrument. Tako bijela nije samo štit protiv topline, već i vizualni saveznik u održavanju. No, ovaj kromatski izbor ima i dodatni učinak koji mnogi ne poznaju. Pitanje je dakle jasno. Ako bijela olakšava sigurnost i inspekcije, kako također utječe na težinu aviona, na njegovo održavanje i na ekonomiju svakog leta? U zrakoplovstvu se ništa ne dodaje bez posljedica, jer svaka odluka, čak i one koje se čine površnima, na kraju utječe na performanse zrakoplova, a boja nije iznimka. Kod aviona, svako povećanje mase, koliko god malo bilo, pretvara se u veću potrošnju goriva tijekom njegova operativnog vijeka, a boja, iako može izgledati beznačajno, prati avion na svakom letu tisućama sati iz godine u godinu. Zato se avion ne boji kao automobil, jer njegov postupak uključuje više slojeva, od temeljnog premaza i brtvila do osnovne boje i, u nekim slučajevima, zaštitnog premaza. Pri prekrivanju tako velike površine, ti nakupljeni grami na kraju se pretvaraju u desetke ili čak stotine dodatnih kilograma. Kod zrakoplova širokog trupa, ta razlika može utjecati na zahtjevne operacije, poput dugih letova ili polijetanja s ograničenim težinskim marginama, osobito u toplim klimama, zbog čega jednostavnija shema bojanja i boja učinkovita u pogledu pokrivnosti nisu samo estetski izbor, već i ekonomska odluka. Ovdje bijela ponovno dolazi do izražaja,
jer bijela boja ravnomjerno prekriva s manje slojeva, što znači manju ukupnu debljinu. Nasuprot tome, tamne ili vrlo intenzivne boje zahtijevaju više slojeva kako bi izgledale ujednačeno, osobito na metalnim ili kompozitnim površinama, a neki tonovi poput crne ili jarko crvene mogu zahtijevati nekoliko dodatnih nanošenja kako bi se izbjegle vidljive nepravilnosti. Sav taj dodatni materijal povećava težinu, a time i operativne troškove, tako da za zrakoplovnu kompaniju vrlo šareni dizajn ili posebna livreja ne košta samo više pri bojanju, već podrazumijeva i veću potrošnju goriva tijekom cijelog uporabnog vijeka zrakoplova. Ponovno bojanje zrakoplova također nije beznačajan proces, jer uključuje vrlo visok financijski trošak pri svakoj intervenciji i može ostaviti zrakoplov izvan uporabe nekoliko dana, što se prevodi u dodatne operativne gubitke. Zbog svega toga bijela nije jeftinija slučaj. To je boja koja zahtijeva manje slojeva, manje teži, bolje odolijeva protoku vremena i ostaje postojana uz manje intervencija. Kada se zrakoplovna kompanija odluči za bijelu, ne bira samo vizualni završni sloj, već optimizira gorivo, održavanje, operativne troškove i vijek trajanja trupa. Bijela je jednostavno jedna od najučinkovitijih odluka koje se mogu donijeti. No težina i troškovi nisu jedini razlog zbog kojeg ta boja dominira nebom, jer bijela također djeluje kao zaštitni sloj protiv zračenja i trošenja materijala, osobito kod modernih zrakoplova izrađenih od kompozita osjetljivih na toplinu. Pitanje je očito, ako bijela pomaže uštedjeti težinu i novac, kako istodobno može zaštititi zrakoplov od sunca, zračenja i starenja njegovih materijala? Osim sati leta i ciklusa tlačenja, zrakoplov veći dio svog života provodi izložen okolišu. Iz dana u dan trup prima sunčevo zračenje, vlagu, lebdeće čestice i stalne promjene temperature. To je spor, neprekidan i tih proces koji postupno degradira materijale, mrtvila i premaze, čak i kada zrakoplov nije u letu. A kako bi se razumjelo kako to trošenje djeluje, treba imati na umu da trup zrakoplova nije jednolik blok. Sastoji se od metalnih panela, spojeva, ljepila, zakovica, oplata i dijelova, izrađenih od kompozitnih materijala koji različito reagiraju na utjecaje okoliša. Boja koja prekriva cijeli taj sklop djeluje kao prva linija obrane od erozije i starenja, jer površina zrakoplova iz dana u dan prima stalni udar kiše, vlage, prašine, pijeska u pustinskim područjima ili soli u obalnim zonama. U tom kontekstu bijela pomaže da degradacija bude ujednačenija i predvidljivija, što olakšava otkrivanje anomalija i smanjuje potrebu za prijevremenim intervencijama. Tom okolišnom trošenju pridružuje se manje vidljiv, ali jednako presudan čimbenik, ultraljubičasto zračenje, jedan od najvažnijih elemenata u starenju zrakoplovnih materijala. U ovom slučaju problem nije u porastu temperature, već u fotodegradaciji, zračenju koje razbija kemijske veze, slabi premaze i s vremenom oštećuje kompozite. Tamne boje apsorbiraju velik dio tog zračenja, što ubrzava trošenje i uzrokuje mikroskopske promjene u brtvilima, lakovima i zaštitnim slojevima. Bijela, budući da bolje reflektira ovu vrstu zračenja, znatno smanjuje energiju koju materijali moraju podnijeti i time usporava njihovo kemijsko starenje. Taj isti proces degradacije s vremenom se očituje i na samim bojama i lakovima. Žive boje gube intenzitet, troše se neujednačeno i pokazuju vidljive promjene boje koje prisiljavaju na prijevremeno ponovno bojanje. Tamni tonovi mogu pokazivati površinske pukotine ili područja na kojima lak postaje matiran. Te nepravilnosti ne utječu samo na estetiku, već i na zaštitu trupa, jer izlažu unutarnje slojeve vlazi ili zračenju. Nasuprot tome, bijela stari ujednačenije i stabilnije, što smanjuje učestalost ponovnog bojanja i time trošenje povezano sa samim procesom uklanjanja starih slojeva i nanošenja novih. No, starenje nije jedini izazov s kojim se zrakoplov suočava. Čak i uz ovu zaštitu i s trupom koji stari ujednačenije, incidenti se mogu dogoditi. Neočekivan udar na stajanci, tjesan manevar ili pogreška u operacijama na zemlji mogu staviti na kušnju cijeli ovaj sustav. A to nas dovodi do sljedećeg pitanja. Ako bijela pomaže očuvati trup tijekom godina, što se događa kada nešto ipak zakaže i incident na zemlji stavi na kušnju svu ovu zaštitu? Odgovor nije u materijalu, već u onome što se vidi. Na zemlji zrakoplov nikada nije sam.
Vozila, oprema, operateri i drugi zrakoplovi stalno se kreću oko njega u okruženju u kojem je vizualna preciznost ključna. U tom dinamičnom kontekstu vidljivost zrakoplova postaje presudan čimbenik kako bi se spriječilo da se pojedinačni problem brzo eskalira. Na platformama zračnih luka kretanje ne prestaje. Kamioni za gorivo, oprema za utovar, pokretne stepenice, tegljači i drugi zrakoplovi dijele isti prostor u sustavu koji ovisi podjednako o koordinaciji kao i o vizualnoj percepciji. Bijeli zrakoplov jasnije se ističe u gotovo svim svjetlosnim uvjetima. Na jakom suncu, u sumrak, pod umjetnom rasvjetom ili čak u oblačnim danima ili pri laganoj magli. Taj prirodni kontrast smanjuje vjerojatnost manjih kontakata i sudara koji, iako nisu katastrofalni, mogu uzrokovati oštećenja trupa ili kritične opreme, stvarajući kašnjenja i nepotrebne rizike. Tipičan primjer događa se tijekom tegljenja. Kada se zrakoplov premješta prema pisti ili s piste, operatori moraju stalno nadzirati da na putanji nema prepreka. Svijetli trup omogućuje brže uočavanje ako se neko vozilo previše približava ili ako neka platforma ulazi u sigurnosnu zonu. Isto se događa i tijekom manevara parkiranja, osobito u zagušenim zračnim lukama ili tijekom noćnih operacija. U takvim uvjetima bijele površine bolje reflektiraju osvjetljenje piste i rampe, olakšavajući rad osoblju i sa zemlje i iz pilotske kabine. Ta se prednost ne ograničava samo na operacije na zemlji. I u letu vidljivost ima svoju ulogu. Iako su elektronički sustavi glavni alat za izbjegavanje sukoba između zrakoplova, vizualna identifikacija i dalje je dopunski element. Bijeli zrakoplov bolje se ističe na pozadini oblaka ili plavog neba, što pomaže u operacijama vizualnog letenja, prilazima ili hitnim manevrima. Nije presudan čimbenik, ali jest dodatna prednost koja pridonosi skupu mjera koje zrakoplovstvo čine jednim od najsigurnijih prijevoznih sredstava na svijetu. Svjetlina trupa također ima važnu ulogu nakon određenih incidenata. Na primjer, ako zrakoplov pretrpi manji udar s opremom na zemlji, trag odmah postaje vidljiv na bijeloj površini, što omogućuje trenutačnu dokumentaciju oštećenja i spriječava da ono ostane neprijavljeno. Na isti način, tijekom noćne operacije, svjetlo za nuždu ili reflektori, vozila za pomoć bolje se odbijaju od svjetlih površina, pomažući timovima da se pozicioniraju i djeluju brzo, bez prostora za pogreške. Sav taj zbroj čimbenika čini da bijela boja pridonosi operativnoj sigurnosti više nego što mnogi zamišljaju. Smanjuje rizike na zemlji, poboljšava prepoznavanje oštećenja, olakšava kritične manevre i donosi jasnoću u trenucima kada odluke moraju biti brze i precizne. To nije izolirani element, već tihi dio mehanizma postupaka koji nastoje svaku operaciju držati pod kontrolom. A iza svega toga, iza svake inspekcije, svakog manevra na rampi i svake odluke donesene u nekoliko sekundi, stoje ljudi koji ovise o toj vidljivosti i jasnoći kako bi svoj posao obavili besprijekorno. Zato se sada postavlja ključno pitanje ovog videa. Ako vidljivost i boja pomažu u izbjegavanju incidenata, tko su ljudi koji svakodnevno jamče da je zrakoplov doista spreman za sigurno operiranje? Kada govorimo o zrakoplovnoj sigurnosti, obično mislimo na tehnologiju, redundantne sustave i napredne materijale. No stvarnost je da iza svakog sigurnog leta stoje ljudi čiji pogled, prosudba i iskustvo određuju je li zrakoplov doista spreman za operaciju. I upravo ovdje bijela boja, koju smo već vidjeli kao alat zaštite i vidljivosti, postaje izravan saveznik onih koji rade na svega nekoliko metara od trupa. Jer na kraju dana sigurnost ne ovisi samo o zrakoplovu, već o onima koji ga svakodnevno pregledavaju s milimetarskom preciznošću. Zrakoplovni mehaničari prvi su čuvari integriteta trupa. Oni su ti koji hodaju oko zrakoplova dok je još hladan, tih i naizgled netaknut. Njihova obuka omogućuje im da tumače ono što im trup pokazuje. Mrlju, nepravilnu sjenu, liniju koja ne bi trebala biti ondje. Za te profesionalce bijela nije dekorativna boja. To je radni prostor na kojem se svaki neuobičajeni detalj jasnije ističe. A u industriji, u kojoj kritični znakovi mogu biti sićušni, taj kontrast čini razliku između sigurnog leta i incidenta. Uz njih rade i tehničari održavanja specijalizirani za sustave, kompozitne materijale i strukture. Ti stručnjaci pregledavaju panele, spojeve, vike i vanjske površine koristeći ne samo alate, već i vlastitu prosudbu. Područje na kojem je boja ostarjela neujednačeno može biti prvi znak početne korozije.
jednako kao što zakovica s blago drugačijim halo efektom može otkriti zamor materijala. Ponekad je dovoljna minimalna mrlja, gotovo nevidljiva putniku, da se zaustavi postupak otpreme zrakoplova dok se ne utvrdi njezino podrijetlo. A sve je to mnogo lakše prepoznati kada trup djeluje kao svjetla površina koja ne skriva nesavršenosti. Osim tehničkih inspekcija, u svakodnevnim operacijama sudjeluju i radnici na rampi koji su u stalnom kontaktu sa zrakoplovima uz samu pistu. Oni postavljaju opremu, koordiniraju opskrbu, pozicioniraju stepenice i nadziru sigurnosnu zonu kako bi izbjegli sudare s vozilima ili servisnom opremom. Za njih je vidljivost trupa od presudne važnosti. Tijekom noći, po kiši ili na zagušenim platformama, bijeli zrakoplov bolje reflektira rasvjetu i omogućuje tim radnicima da djeluju precizno i brzo. Svijetla površina također olakšava uočavanje tragova nastalih zbog manjih udaraca ili slučajnih ogrebotina, znakova koje treba odmah prijaviti. Sav taj rad na zemlji ne odvija se slučajno, već je potkrijepljen rigoroznom obukom, jer zrakoplovni mehaničari i tehničari moraju proći stroge certifikacije, prikupiti sate iskustva i stalno se usavršavati. Njihovi potpisi na dokumentu nisu puka administrativna formalnost, već pravne i profesionalne obveze kojima potvrđuju da je zrakoplov spreman za let. Odgovornost koju preuzimaju golema je, a svaka inspekcija još je jedna karika u lancu sigurnosti, koji se nikada ne smije prekinuti. Postoje svakodnevne i tihe priče koje pokazuju vrijednost tog ljudskog rada, poput one o tehničaru koji, zahvaljujući kontrastu bijelog trupa, otkrije minimalno curenje, ili radniku koji primijeti udubljenje na oplati nakon udara opreme na rampi. Tu je i mehaničar koji odluči provjeriti određeno područje jer se činilo da je boja ostarjela na neuobičajen način, mali detalji koji zajedno sprječavaju veće probleme i omogućuju da zrakoplov poleti potpuno sigurno. To su diskretne radnje, gotovo nevidljive putnicima, ali apsolutno ključne za zrakoplovstvo. Bijela, dakle, nije samo tehnički izbor, ona je vizualni jezik koji olakšava rad svim tim ljudima, most između inženjerstva i onih koji ga svakodnevno tumače. Zahvaljujući toj boji, mehaničari, tehničari i radnici mogu raditi s većom jasnoćom, predviđanjem i učinkovitošću. Upravo ta kombinacija tehnologije i ljudskog faktora održava sigurnost koju obično uzimamo zdravo za gotovo svaki put kada se ukrcamo u zrakoplov. Sada kada smo stigli do kraja ovog putovanja, lako je razumjeti da bijela koju vidimo na većini zrakoplova nije estetska odluka niti tradicija bez temelja. Tijekom ovog videa otkrili smo da ta boja, toliko uobičajena da prolazi nezapaženo, skriva tehničke, operativne i ljudske razloge koji zajedno djeluju kako bi svaki let bio sigurniji, učinkovitiji i lakši za održavanje. Od upravljanja toplinom i zaštite materijala do otkrivanja oštećenja, uštede težine, vidljivosti na platformi i rada stručnjaka koji pregledavaju svaki detalj, sve se slijeva u istu točku. Bijela je izbor osmišljen da funkcionira. Razumjeti to u potpunosti mijenja način na koji gledamo zrakoplov, jer taj svijetli trup, koji se na prvi pogled čini tek jednostavnim platnom za livreju zrakoplovne kompanije, zapravo je završni sloj primijenjenog inženjerstva. Još jedna komponenta sustava, jednako važna kao ventil, senzor ili strukturni panel. Bijela smanjuje degradaciju, olakšava inspekcije, poboljšava sigurnost na zemlji i pridonosi tome da svaka operacija bude predvidljivija. To nije bilo koja boja, to je alat koji pomaže da zrakoplov zadrži svoje performanse i integritet kroz tisuće sati leta. Također smo vidjeli da iza svih tih tehničkih prednosti stoje ljudi koji ovise o toj jasnoći kako bi radili s preciznošću. Mehaničari, tehničari i radnici koji tumače svaki znak, svaku oznaku i svaku teksturu na trupu. Oni su ti koji tu vidljivost i taj kontrast pretvaraju u odluke koje jamče svakodnevnu sigurnost. U tom smislu, bijela ne štiti samo zrakoplov, ona štiti i ljudski rad, čineći svaku inspekciju bržom, učinkovitijom i pouzdanijom. Na kraju, ono što se čini pitanjem zrakoplovne estetike, otkriva se kao savršeno integrirano rješenje između fizike, održavanja, trajnosti i ljudskog faktora. Bijela je u biti sinteza jedne filozofije. Učiniti da svaka komponenta, koliko god se činila jednostavnom, pridonosi sigurnosti i učinkovitosti. Ako ti se svidjelo ovo putovanje u srž logike zrakoplovnog inženjerstva,
i želiš nastaviti otkrivati kako doista funkcioniraju strojevi koji pokreću svijet, pretplati se i pridruži nam se u sljedećim videima, gdje ćemo nastaviti istraživati tajne koje omogućuju da ova tehnološka čuda svakodnevno lete.